Na sastanku sa predsjedništvom danas dobili smo određena uvjeravanja od članova predsjedništva Čovića i Izetbegovića da bi pitanje Mostara, i sada citiram, moglo uskoro biti riješeno i očekujemo oni da ispune to obećanje. Što se tiče Stolca, Upravni odbor PIK-a ima jedinstven stav da Centralna izborna komisija treba donijeti odluku o ponovnom održavanju izbora u Stolcu bez daljeg odlaganja. Upravni odbor je podstakao odgovorne organe vlasti Bosne i Hercegovine na svim nivoima da nastave sa naporima borbe kroz unapređenu koordinaciju, punu saradnju i interno i sa međunarodnom zajednicom i susjednim državama. Bosna i Hercegovina treba da bude ponosna na svoj umjereni islam, što mi svi poštujemo. Međutim, uvijek postoje pojedinci koji možda 1800 takvih u Francuskoj, nekoliko u Danskoj, Austriji, također i u Bosni i Hercegovini, i koliko je meni poznato, oko 20 njih koji su se vratili sa sirijskog ratišta i koji su zatvoreni i protiv kojih se vode sudski postupci, a ostali su na posmatranju.